Na jubilarno 10. županijsko ocjenjivanje vina u organizaciji Udruge vinogradara i vinara Vino Kap iz Kaptola stiglo je 158 uzoraka raznih sorti Dionizovog napitka. Šampionom je proglašena Graševina Ledena berba 2015. godine vinarstva i vinogradarstva Perak d.o.o. Ova manifestacija, održana u zgradi općine Kaptol, drugi put je imala i međužupanijski, a po četvrti put međunarodni karakter. Kad kažemo međunarodno, to znači da su nam pristigla vina iz regija Balaton, Šikloš i Vilan, susjedna Mađarske, i drugom ocjenjivanju, međužupanijskom ocjenjivanju vina su nam stigla sa otoka Krka i iz Bjelovarsko-bilogorske županije. Imamo 160 uzoraka ukupno, znači imamo 40 uzoraka iz Mađarske, 120 naših i ovih ostalih. Vina su i još u dobroj kondiciji. Najviše nam je pristiglo uzoraka u Graševini, a kao što sam rekao i Pinota sivoga, ima tu i Traminca, ima tu i Ranjskog rizlinga i crnih sorti koje su došle iz Mađarske visokog kvaliteta. Komisija nije krila zadovoljstvo kakvoćom vina, od kojih je većina bila 2016. godište. Ocjenjivali su se parametri izgleda, mirisa, okusa i harmonije. Najviše bodova u kategoriji bijelog mladog vina osvojio je Traminac 2016. vinarije Perak d.o.o. Najbolju mladu graševinu napravio je Hrvoje Pavlović, a OPG Tomislav Galić Cvajgeltom je pobjedio u kategoriji obojeno mlado vino. Lijepa vina, što je za očekivati iz kraja gdje ljudi imaju već tradiciju proizvodnje dugi niz godina, i mislim da je taj jedan napredak u tehnologiji i poštivanju nekakvih tehnoloških postupaka na zavidnoj razini. Vina su sve bolja, znači sve se manje osjeti taj nekakvi nepovoljni uvjeti možda tijekom godine od nevremena, od visokih temperatura, kišnih godina. Znači proizvođači su ipak u tom jednom periodu uspjeli svladati i svest tehnologiju da i unatoč lošim godinama imaju izuzetnu kvalitetu vina. Vinogradarstvo i podrumarstvo Krauthaker dobilo je priznanje za merc u kategoriji obojeno vino starijih godišta, a najbolje mađarsko vino bilo je Cuvée bijeli Chardonnay Olas Riesling koji je napravio Antal Zentpali. Veleučilište u Požegi je, prema riječima predsjednika udruge Vino Kap, odradilo velik dio posla za uspješnu organizaciju i provedbu ove manifestacije. Veleučilište godinama surađuje sa udrugom iz Kaptola. Naime, naš vinograd je posađen bijelih sorata na položaju koji smo dobili od općine Kaptol, i od početka, praktički od kada ja radim, uvijek imamo izuzetno dobru suradnju i šta god treba, nema nikakvih problema da se odradi. Ovom prilikom obično mi odradimo osnovne kemijske analize, znači alkohol, reducirajući šećer i ukupnu kiselost, kako bi bilo lakše složiti uzorke, i evo sa studentima sudjelujemo u pripremi uzoraka i sređivanju rezultata. Ove godine prvi put vlastitu kategoriju ocjenjivanja dobio je Pinot sivi. Najboljom sortom proglašena je ona Hrvoja Pavlovića 2016. godište. Pinot sivi je, mislimo da je to, da kažem, druga sorta iza Graševine po kvaliteti, a imamo je dosta i zasađeno, i smatramo da je Pinot možda i zapostavljena sorta, a nekad su je, kažem, i pili i u visokom staležu. 2016. berba je bila dobra, za vinogradare dobra, i kažu vinari, samo treba još u podrumu to popraviti, no međutim ova 17. je krenula vrlo loše. Preživjeli smo jednu katastrofu, što kažu u zadnjih 1000 godina nije bila takva katastrofa omrzlina koja se dogodila na najboljim kvotama našeg vinogorja Kutjevačkoga, gdje su najbolje sorte, najbolji prinosi, dogodila se katastrofa u smrzavanju trsova. Što očekivati za berbu 2017. prema riječima ovih vinskih stručnjaka teško je predvidjeti. Tek smo na početku. Znači imali smo jedan mraz koji je na pojedinim položajima izrazito oštetio vinograde, negdje više, negdje manje, ali jednu nepogodu na početku godine. Godina je izrazito duga. To ne znači da će kakvoća grožđa biti slabija, može kakvoća grožđa biti izuzetna, ali definitivno prinos će biti manji.